Relativno dobro surađujemo. Ja mogu reći samo pohvalne stvari o sva tri gradska vijećnika, i o Damiru Habijanu, i o gospođi Cupar, i o Damiru Laljeku. Dakle, to su korektni gradski vijećnici sa kojima se može normalno razgovarati. Također, gospodin Habijan i gospodin Stričak pomažu dosta u određenim kontaktima prema nekim ministrima, jer uvijek je lakše nazvati njima i prije će im se javiti neki ministar iz HDZ-a nego možda meni.